Dragi učenici, dobrodošli na još jedan sat matematike. Vjerujem kako su bilježnica i olovka spremne za nove zadatke. Nacrtaj kućice. I u svaku kućicu upiši parove pribrojnika čiji je zbroj u krovu kućice. Pauziraj video pa se vrati provjeriti točnost rezultata. Ovdje su točna rješenja. Vjerujem kako ste ih sve točno upisali. Ne moraju biti istim redoslijedom kao kod mene. A sada odmorite od pisanja. Računajte glasno da vas čujem u mojoj kućnoj učionici i pokušajte biti brži od mene. 7 plus 3 jednako 10. 6 plus 4 jednako 10. 2 plus 8 jednako 10. 5 plus 5 jednako 10. 9 plus 1 jednako 10. 10 plus 6 jednako 16. 10 plus 7 jednako 17. 10 plus 2 jednako 12. 10 plus 4 jednako 14. 10 plus 8 jednako 18. Bravo! Sigurna sam da ste sve točno riješili i da ste spremni za nove zadatke. Danas učimo zbrajanje do 20 s prijelazom desetice. Pa evo novog zadatka. Matej je pojeo 8 kolačića, a Filip 3 više. Koliko kolačića je pojeo Filip? Što nam je u ovom zadatku poznato? Da je Matej pojeo 8 kolačića, a Filip 3 više. A nepoznato, koliko kolačića je pojeo Filip? Nacrtajmo Matejeve kolačiće. Naravno, ja crtam. Vi samo gledajte. Nemojte ništa pisati u svoju bilježnicu dok vam to ne budem ponovno rekla. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8. I Filipovi kolačići. Prvo 8 koliko je pojeo Matej i zatim još 3 više. Kakav će biti račun u ovom zadatku? Znam da znate. 8 plus 3 je jednako. A koliko je 8 plus 3? To vrlo jednostavno možemo izračunati prebrojavanjem kolačića. Ako ste dobro brojili, došli ste do broja 11. Što znači koliko kolačića je pojeo Filip? Filip je pojeo 11 kolačića. Riješimo sada ovaj zadatak pomoću brojevne crte i perlica. 8 plus 3. Odakle moramo krenuti na brojevnoj crti? Od broja 8. Odvojit ćemo 8 perlica. Koliko nam perlica još nedostaje da ih bude 10? 2 perlice. Tako je. Za koliko se koraka moramo pomaknuti na brojevnoj crti da bismo došli do 10? Za 2 koraka. To znači da ćemo naš broj 3, drugi pribrojnik, rastaviti na 2 pribrojnika. Jedan od njih bit će 2, a drugi će biti 1. Zašto baš 2 i 1? Zato što 2 zajedno sa 8 čini 10. I tada nam preostane pridodati još samo 1. Pogledajmo to na perlicama. 10 perlica, imali smo 8, dodali smo 2 i sada dodajemo još jednu. To je 11 perlica. Na brojevnoj crti moramo se pomaknuti za još jedno mjesto i doći ćemo do 11, što znači 8 plus 3 jednako 11. Bravo! Evo novog zadatka. 7 plus 5. Na brojevnoj crti krenut ćemo od 7,
a odvojit ćemo i 7 perlica. Sada već znamo da drugi pribrojnik broj 5 moramo rastaviti na dva broja. Koji će to biti pribrojnici? Pogledajmo na perlicama. Prvo moramo doći do 10. Koliko perlica moramo još odvojiti da ih bude 10? 3 perlice. A na brojevnoj crti moramo se do 10 pomaknuti za 3 koraka. Tako će nam prvi pribrojnik biti 3, a drugi pribrojnik 2, zato što 3 i 2 daju 5. Zašto baš 3 i 2? Zato što 3 plus 7 jednako 10. I tu još onda preselimo broj 2. Koliko je 7 plus 5? Pogledajmo na perlicama. Imali smo ih 10 i sada dodajemo još 2. 12. Pogledajmo na brojevnoj crti. Od 10 pomičemo se za još 2 koraka i dolazimo do broja 12. To znači da je 7 plus 5 jednako 12. Novi zadatak. 5 plus 8. Na brojevnoj crti krenut ćemo od 5, a odvojit ćemo 5 perlica. Na koja dva pribrojnika trebamo rastaviti broj 8? Pogledajmo na perlicama. Koliko ih još nedostaje do 10? To je 5. Pogledajmo na brojevnoj crti. Koliko koraka imamo od 5 do 10? 5 koraka, tako je. To znači da će nam prvi pribrojnik biti 5, a drugi 3, jer 5 plus 5 su 10. A zatim ćemo dodati još 3 perlice, pa ćemo ih imati 13. I na brojevnoj crti pomaknut ćemo se za 3 koraka, pa ćemo doći do broja 13. To znači da je 5 plus 8 jednako 13. Novi zadatak. 6 plus 6. Krećemo na brojevnoj crti od broja 6 i odvajamo 6 perlica. Koliko još trebamo perlica odvojiti da ih bude 10? 4 perlice. A na brojevnoj crti od 6 do 10 imamo 4 koraka. To znači da ćemo 6 rastaviti na pribrojnike 4 i 2. Jer 4 i 6 daju 10. A kada 10 perlica pridodamo još 2 perlice, dobijemo 12 perlica. Kada se na brojevnoj crti od broja 10 pomaknemo za 2 mjesta, doći ćemo do broja 12. To znači da je 6 plus 6 jednako 12. 7 plus 9. 7 perlica. I koliko još da ih bude 10? Još 3 perlice. Koliko koraka od 7 do 10 ima? 3 koraka. To znači da ćemo 9 rastaviti na ove pribrojnike. 3 i 6. Zašto baš 3 i 6? Zato što 3 zajedno sa 7 daje 10. I kada nam preostane još 6 perlica, dobijemo broj 16. Što znači da je 7 plus 9 jednako 16. Provjerimo to na brojevnoj crti. Kada smo se pomaknuli za 6 koraka, došli smo do broja 16. Rastavimo sada, bez brojevne crte i perlica, broj 5 na dva pribrojnika. Koji će to biti pribrojnici? Da. 4 i 1. Zašto 4 i 1? Zato što 4 i 6 daju 10. I kada pribrojimo još 1, izračunamo da je 6 plus 5 jednako 11. Koliko je 7 plus 4? 4 ćemo rastaviti na 3 i 1, jer 3 plus 7 jednako je 10, a 10 plus 1 jednako 11.
jer 7 plus 4 jednako 11. 9 plus 6. 6 ćemo rastaviti na 1 i 5, jer 1 i 9 daju 10. A zatim pripravimo još 5. I vrlo jednostavno izračunamo. 9 plus 6 jednako 15. Koliko je 8 plus 8? 8 ćemo rastaviti na 2 i 6, jer 2 i 8 su 10. I pribrojimo još 6. Vrlo jednostavno izračunamo 8 plus 8 jednako 16. Koliko je 9 plus 9? Kako ćemo rastaviti 9, drugi pribrojnik? Na 1 i 8, jer 1 i 9 su 10. I kada pribrojimo još 8, znamo da je 9 plus 9 jednako 18. Novi zadatak. 6 plus 8. Kako ćemo rastaviti pribrojnik 8? Na 4 i 4. Zašto? Zato što 4 i 6 su 10. A 6 plus 8 jednako 14. Koliko je 7 plus 8? 8 rastavljamo na 3 i 5. 3 i 7 su 10. A 7 plus 8 jednako je 15. Sada je vrijeme za bilježnicu i olovku. U bilježnicu napiši naslov "Zbrajanje s prijelazom desetice". Pauziraj ovaj video pa se vrati. Sada kada smo napisali naslov, prvi primjer pogledaj. Ne moraš ništa pisati. Sljedeće primjere rješavat ćeš sama u svoju bilježnicu. Koliko je 7 plus 6? Znamo da 6 moramo rastaviti na dva pribrojnika. Koji će to biti? Prvo gledamo koliko od prvog pribrojnika, to nam je 7, treba do 10. To je 3. To znači da smo broj 6 rastavili na 3 i 3. Tako je. I sada računamo. 7 plus 3 je 10 i plus još 3 je 13. Što znači 7 plus 6 jednako 13. Na isti način riješi ovaj zadatak. 4 plus 7 u svoju bilježnicu. Pauziraj video pa se vrati provjeriti točnost svog rješenja. Kako si rastavio broj 7? Sigurna sam na 6 i 1. Zašto? Zato što 4 i 6 su 10 i plus još 1 daju 11. Evo novog zadatka. Izračunaj koliko je 8 plus 6, a zatim se vrati provjeriti točnost svog rješenja. Kako si rastavio 6? Na 2 i 4. Tako je, jer 8 plus 2 su 10 i plus još 4 je 14. 8 plus 6 jednako 14. Novi zadatak. 9 plus 4. Pauziraj video pa se vrati provjeriti točnost rješenja. Kako ste rastavili 4? Na 1 i 3, tako je, jer 9 plus 1 daju 10, a 10 plus 3 je 13, znači 9 plus 4 jednako 13. A sada jedan zadatak riječima. Ne moraš ga pisati ako ne želiš u bilježnicu, samo napiši rješenje. Razmisli što je u zadatku poznato, što je nepoznato, napiši račun
i napiši odgovor, a zatim se vrati provjeriti točnost svog rješenja. Što je u zadatku poznato? Da je Andreja riješila 8 zadataka iz matematike, a Franka 4 više. A što nam je nepoznato? Koliko zadataka je riješila Franka? Pa kakav će nam tu biti račun? 8 plus 4. Kako ćemo razdaviti broj 4? Razdavit ćemo ga na 2 plus 2. Zašto? Zato što 8 plus 2 je 10. I plus još 2 daje 12. Što znači 8 plus 4 jednako 12. A odgovor? Koliko zadataka je riješila Franka? Franka je riješila 12 zadataka. Bravo! Zaslužili ste odmor. A zatim rješavajte zadatke u udžbeniku.